U selu Bila kod Livna već 15. godinu zaredom održava se Međunarodna ženska likovna kolonija tradicijske umjetnosti. Riječ je o jedinoj koloniji takve vrste u Bosni i Hercegovini. Poznati livenski umjetnik Branko Ivanković Mito u sklopu svoje galerije prekrasnog prirodnog okruženja svoje kuće već godinama okuplja umjetnice iz regije kao i brojnih zemalja Europe. Kad je prije 15 godina krenuo u poduhvat organiziranja prve međunarodne ženske likovne kolonije u BiH, nije ni slutio da će godinama nakon samog početka ta kolonija biti ne samo jedina takve vrste u BiH, nego i najpopularnije okupljalište slikarica iz Bosne i Hercegovine i Hrvatske, a ponekad i iz drugih zemalja Europe. Kolonija je takva tipa da širi kulturu naroda Livna, livenskog kantona, i da idemo dalje jer dolaze sa svih iz drugih zemalja, da širimo ne samo umjetnost, slikarstvo, nego da širimo ljubav i sa ljubavi stvaraju umjetnička djela. O svom doživljaju likovne kolonije i samog domaćina umjetnice su imale samo riječi hvale. Zaista impresivno, očaravajuće, i divim se tom čovjeku koji već 14. ih je prošao, sad 15. Nadam se novom susretu. Prvi sam put i oduševljena i sa Mito, a sa njegovim radovima, to ostala sam bez teksta. To je nešto što se nosi do kraja života, utiske koje sam ja doživjela i primila od njegovih radova. Evo, ja sam ganuta samo što govorim o tome, nešto prelijepo. Mito je posebna ličnost, ima duhovna, umjetnička, nevjerovatna ličnost sa velikim, dubokim iskustvom u umjetnosti. Važnost likovne kolonije u Biloj prepoznao je i ministar znanosti, prosvjete, kulture i sporta u vladi Herceg-Bosanske županije, koji je otvorio 15. međunarodnu žensku likovnu koloniju. Mi smo kraj slikara, kraj kipara, toliko priznatih i poznatih imena od Gabriela Jurkića, Virgilija Nevisića, Branka Ivankovića Mite i mnogih drugih, ne ih ne bi ona izostavio. Jednostavno, mi kao ministarstvo to znamo cijeniti, cijenit ćemo, poticat ćemo. Sva djela nastala na koloniji ostaju u Mitinoj galeriji, gdje godinama privlače pozornost brojnih posjetitelja. 15. međunarodna ženska likovna kolonija pokazala je ove godine da Livno, uz brojne druge prepoznatljivosti, ima još jedan prepoznatljiv brend – slikarstvo.